meni je ustao prije svih i uživao je u jednom lijepom i sunčanom danu, sve dok nije čuo pjesmu koja ga je islomila. Treneru je nedavno preminula najveća ljubav njegova supruga koja je bila njemu i podrška i oslonac, a ovi stihovi možemo reći zaista su ga naveli na suze. Otišlo je milo moje i života moga, dan za danom sve teže prođe godina. Bili su stihovi ove pjesme koje je pjevao Svetislav sa suzama u očima. Zaista ovo što je on uradio mnoge je slomilo i mnogi su komentarisali kako je zaista tužno vidjeti ovako nekoga ko pati za svojom voljenom osobom. On je ustao prije svih, osamio se u dvorištu i plakao je na sav glas jer iako je vrijeme tačnije prošlo, neko izgleda li meni još uvijek nije i neće zaboraviti svoju suprugu koja mu je zaista bila ogroman oslonac u životu i on je rekao da je ona njemu bila sve u životu i da ga je to mnogo dotuklo kada je ona nažalost preminula.